Kada se govori o pravopisu i znakovima interpunkcije, potrebno je da budemo skoncentrisani, jer time vježbamo sopstveni um i memoriju. Iako često možemo čuti ljude kako se žale na to ko još ima vremena da u digitalnom dobu obraća pažnju na takve sitnice kao što su znakovi interpunkcije, istina je potpuno drugačija. Bez interpunkcije bili bismo potpuno izgubljeni u pisanoj komunikaciji. Na današnjem satu bosanskog jezika i književnosti pozabavit ćemo se znakovima interpunkcije. Naime, razumijevanje smisla napisanog nije isto kao razumijevanje izgovorenog teksta. Prilikom slušanja drugog govornika mi shvatamo smisao izrečenog zahvaljujući njegovoj intonaciji, ekspresijama i drugim neverbalnim oblicima. U pisanom tekstu toga nema, Dakle, ono što nam omogućava da razumijemo smisao i intonaciju napisanih rečenica upravo su znakovi interpunkcije. Osim toga, interpunkcija, a i pravopis uopće, izuzetno su važni i u današnjem digitalnom vremenu jer bilo da kuckate SMS-ove, šaljete Viber poruke, objavljujete post na Facebooku ili sastavljate opis slike na Instagramu, sve to ljudima koji čitaju govori mnogo o vama i šalje zasebnu poruku. Zbog toga je potrebno dobro poznavanje interpunkcije, ali i gramatike i pravopisa. Da bi bilo lako savladati ova pravila, potrebno je uvesti neke inovativne obrazovne prakse. Zato ćemo mi na današnjem satu govoriti o pravopisnim pravilima pisanja upitnika, uzvičnika i tri tačke. Kao pravopisni znak u užem smislu, upitnik se stavlja na kraju rečenice kojom se izražava izravno pitanje. U govoru se upitnost izražava intonacijom. Upitnik se piše iza upitnih rečenica koje sadrže neku upitnu riječ. Ko, šta, zašto, gdje i slično. Izuzimajući zavisno upitne objekatske rečenice. Na primjer, hoćemo li još uvijek imati oči i kada jabuka u vrtu pusti prvi bijeli cvijet? Dušo moja u Bostanu kado, kako ti u Bostanu samoj? Ko se rodio, pa da je svemu svijetu ugodio. Upitne rečenice mogu biti bez upitne riječi, koju zamjenjuje intonacija. I iza takvih upitnih rečenica piše se upitnik. Na primjer, šta je ovo? Ludilo. Kad nekoliko uže povezanih rečenica čine niz u jednoj složenoj, one se odjeljuju zarezom ili vezuju veznikom, a upitnik se stavlja na kraju složene rečenice. A što mi se travnik zamaglio ili gori ili ga kuga mori? Koliko se pita jednom riječju ili dijelom rečenice, upitnik se može pisati iza svakoga od tih dijelova, a rečenica se nastavlja malim slovom. Na primjer, čime sam prosvjetljen? Znanjem, višom poukom, čistim srcem, pravim putem, nesumnjanjem. Upitnik se ne stavlja iza zavisno upitne rečenice, koja je dio složene. Na primjer, kad žena plače, pita je što hoće. U knjigama, časopisima, novinama, upitnik se po pravilu ne stavlja iza naslova. Uz upitnik može biti stavljeni uzvičnik. Ova dva pravopisna znaka upotrijebljena zajedno obilježavaju kraj rečenice kojom se uz pitanje izražava čudjenje ili oduševljenje. Na primjer, otkud odjednom sve ovo? Kao pravopisni znak u užem smislu, uzličnik se stavlja na kraju rečenice kojom se ističe osobni stav ili osjećanje prema izrečenome sadržaju. Na primjer, teško kapi na ćelavoj glavi i nogama pod mahnutom glavom. Uzvičnik se stavlja iza jače naglašenog avokativa, kao i iza uzvika i imperativa. Majko, ne kuni ga, ne kuni ga majko. Tekst iza uzvičnika može se pisati i malim početnim slovom ukoliko se taj dio teksta nadovezuje na dio teksta koji prethodi uzičniku kao objašnjenje. Na primjer. Jest, on kao što sam ja ja. U upotrebu uzvičnika iza naslova u knjigama, časopisima, novinama i sl. treba izbjegavati. Ipak, uzvičnik iza naslova može doći ukoliko se uzvična rečenična intonacija želi naročito istaknuti. Na primjer. Pomažu ubicama ili recimo granatirano porodilište. Tri tačke pišu se na mjestu gdje je tekst namjerno prekinut. Tri tačke stavljaju se na mjestu gdje se prekida nabrajanje. Na primjer, u u ljetopisu nailazimo na različite tvorbene obrazce za nazive stanovnika. Kreševljak, Pračo, Olovčić, gačani i tri tačke. Tri tačke pisac piše na mjestu prekinutoga dijela rečenice. Na primjer, teško kapi na ćelavoj glavi i nogama pod magnitom tri tačke. Ili recimo, nije kome je rečeno i tri tačke. Tri tačke mogu označavati da je izostavljena jedna rečenica ili više njih. Ispred triju tačaka kao zna kraja rečenice piše se upitnik ili uzvičnik, ukoliko je prethodna rečenica upitna ili uzvična, ali ne i tačka. Na primjer, pa de, uzvičnik tri tačke. Ako Bog tjedne, uzvičnik tri tačke. Selam ti omera ga iskaz spremio. Tri tačke mogu označavati isprekidan govor uzrokovanu uzbuđenošću i slično. To možete vidjeti na navedenom primjeru. Tri tačke stavljaju se u zagrade kad se izostavlja dio tuđeg teksta. Dio jedne rečenice, bilo proste, je bilo slažene, prilikom navođenja. Na primjer, on nije znao da su na sve strane krenule potjere. Tri tačke u zagradi. Da su krošume, preko polja, bijesno jurili i lajali čopori pasa da mu otkriju trag i da ga sustignu. Ukoliko se iz teksta koji se prenosi izostavi jedna ili više rečenica, ispred triju tačaka u zagradama stavlja se tačka. Na primjer, samo se po sebi razumije da dobar naučni rad treba da bude gramatički i ortografski pravilno napisan. Tačka, tri tačke u zagradi. Stoga je neophodno da svaki onaj koji piše, jer ima namjeru da piše, solidno savlada gramatiku i pravopis jezika na kome piše. Tri tačke stavljaju se u zagrade kad se izostavlja dio tuđeg teksta. Dio jedne rečenice, bilo proste, bilo slažene, prilikom navođenja Na primjer, on nije znao da su na sve strane krenule potjere. Tri tačke u zagradi. Da su kroz šume, preko polja bijesno jurili i lajali čopori pasa da mu otkriju trag i da ga sustignu. Ukoliko se iz teksta koji se prenosi izostavi jedna ili više rečenica, ispred triju tačaka u zagradama stavlja se tačka. Na primjer. Samo se po sebi razumije da dobar naučni rad treba da bude gramatički i ortografski pravilno napisan. Tačka, tri tačke u zagradi. Stoga je neophodno da svaki onaj koji piše ili ima namjeru da piše, solidno savlada gramatiku i pravopis jezika na kome piše. Ukoliko su ostale neke nedoumice vezane za upotrijebu ovih znakova interpunkcije, ali i za upotrebu drugih interpunkcijskih znakova, konsultujte pravopis bosanskog jezika Senahida Halilovića. Nastavnu jedinicu za vas je pripremila profesorica Maida Fazlić. Hvala na pažnji.